Evo, ako je ovo neko od tvojih opet. Dobar dan. Hej! Govori, reci. Čekaj, polako, smiri. Dakle, imam... Imam odlične vijesti, svidjela mu se muzika. Svidjela mu se! Ljudi moji, ja sam uspio. Uspjeli smo. Svidjela mu se. Svidjela mu se. I ovoga... Ti mi vidjeti kako funkcioniraš na stejđu. Ljudi, on me hoće na stejđu. Kužiš? Svirat ću sa psihopodom popom. Ne, daj, nema me grlit svaki put kad nije to dobro. Gledaj, nećeš svirat na stejđu sa psihomodom, nego ćeš... Ak sve bude okej, oni će te producirati, a sad ćeš i pomagat na stejđu. Kuješ, razvlačit ćeš kablove i ok, aha, ne znam kada sam radi i dobit ćeš neke sitne pare. Da, pa ne, pa normalna stvar. Ne mogu vjerovat, uspio sam, svirat ću sa psihomodom. Kako ćemo mi živjeti od toga, Kiki? Kako ćemo živjeti? Pa to je život!